Jorgovane, sveće pravo, ko je tebe potrgao? Jorgovane, sveće pravo, ko je tebe potrgao? Svako jutro kad ustane, nađem grane potrgane. Svako jutro kad ustane, nađem grane potrgane. Kada se malo maknete od urbanih cjelina ili ti gradova, susret sa bilo kojim selom može biti prilično zanimljiv. Prvo zbog promjene sredine, a ono poslije i zbog toga što je frekvencija saobraćaja i ljudi puno rjeđa. Obilježavanje, odnosno proslava Svetog Ante, je razlog boravka u Bosanskoj Posavini i mjestu Donja Skakava. Smješteno nekih 15 km od Brčkoga u okviru Brčko distrikta, još je jedno od brojnih mjesta sa odlivom stanovništva u neku bolju ličnu perspektivu. Nije da je ovdje nema, ali tu se uvijek išlo trbuhom za kruhom. To ukazuju i brojke. Recimo, na zvaničnom popisu iz 1971. godine ima 2678 mještana. Na onom zadnjem iz 2013. najmanje kroz čitav popisivački proces 2037 stanovnika. Oni popisi poslije završetka Drugog svjetskog rata bi pokazali puno veće brojeve, ali se tada nije vodilo baš previše računa. Pa zamislite, i svake kuće bar 5 čeljadi, no to je neka druga priča. Kako god, danas na Dan Svetog Ante je tradicionalno okupljanje obitelji, prijatelja, susjeda. Dolazimo na poziv obitelji Filipović. Oni žele da se kao i svake godine prisjete jednog od, slobodno možemo reći, najpopularnijih katoličkih svetaca, prije svega u susjednoj Republici Hrvatskoj, a onda i mjesta sa ove strane Save u kojima je većinsko katoličko stanovništvo. Svetog Antu ili Antuna Padovanskog smatraju zaštitnikom siromašnih, trudnica, ribara, starih ljudi, pošte, gladovanja, izgubljenih stvari, žetvi i putnika. Tako bar pročitasmo. Dalje bilježimo da ga zazivaju bračni parovi za sretan brak, protiv sila zla i u različitim katastrofama. Obitelj Filipović i njihove goste posjećujemo u dvorištu imanja gdje dominiraju dvije stare kuće, veća od njih sa kraja 40. godina prošlog stoljeća. U njoj je, vele, u momentu raslo njih 11, slamarica do slamarice, ali dušom spojeni, bezgranično zadovoljni. O tradiciji i običajima obitelji i Svetom Anti kazuje Ivo Filipović. Roditelji slavili godinama, djedovi, roditelji, paradedovi, šta ja znam, da smo mi tako uzeli, idemo dalje. I sada, naravno, sve to nastavlja dalje i to ćete opet prenijeti generacijama iza vas. Da, naravno, prenijet ću djeci, unučadima i tako da ide dalje, da se ta tradicija ne briše. Iza vaših leđa su vaše stare kuće gdje ste odrasli iza 40. godina prošlog stoljeća. Kako se može usporediti uopšte ono vrijeme i ovo danas? Pa ono je vrijeme bilo malo siromašno, ali živlo se opet i hvala Bogu imalo je svega. A danas smo malo jači i onda drugačije se živi na drugi način. Šta znači, bilo se siromašno, ali imalo se svega, a bilo vas je, kako ste mi rekli prije ovog razgovora, 11 odraslo ovdje. Da, naravno, 11 nas je odraslo sa roditeljima i svi smo lijepo živjeli, svi smo imali mjesta i spavati, jesti i sve živo. Da, ono što je bitno napomenuti, dakle, svi su imali mjesto za spavati, a sad šta se jelo, ne vjerujem da je to bila neka bogata trpeza. Pa ne mora bude bogata, ali šta ima, uvijek je zadovoljan. Trebaš, budeš ono vrijeme zadovoljan. Moj se dobar uz breg brege, oj moj se dobar uz breg penje.
Sa 15 godina ste otišli iz Donje Skakave. Kako je to tada bilo? Pa završila osnovnu školu, otišla sa 15 godina u Zagreb i tamo sam počela sa 17 već raditi. Trebala ići u srednju školu, pošla pa mi nije išlo. Onda sam se zaposlila, radila i evo sad radim već tamo, imam familiju i... Ali uvijek volim ovdje doći za Svetog Antu. Volim inače doći, ali za Svetog Antu posebno, da. Jer je to posebni dan koji naš zaštitnik i tako od rođenja volim tu. Tu sam rođena i tu volim uvijek doći. Svako veče ispod grana stoje momci sa curama, svako veče ispod grana stoje momci sa curama. Oni ome grane vite, a djevojke svoje kite. Oni ome grane vite, a djevojke svoje kite. To je to Gantu svake godine ovdje, ako možemo rodbina da se sastanemo na rodnom pragu gdje smo rođeni, tako da sa familijom proslavimo, dođemo, sestre, braća i tako. Pa sam i danas ja došao tu malo da napravimo to. Ima li emocija kada gledate ovu kuću iza sebe? Pa ima, ja što posjetim se uvijek kad sam ja bio dječak ovdje, odrastao, vodo, igrao se. Eto, jedan dan još stoji sve prazno, otac umro, majka umrla i tako. Ja sam ošao za Gunju i tako, šta ćemo. Ne može mi ništa spriječiti, jedino opaka bolest, da ne dođem u Donju Skakavu, u svoje rodno mjesto. To je prvo. A drugo, me vuče pjesma. Imamo puno familije, imamo i dosta u familiji koji znaju pjevati izvorne pjesme. Okupljamo se ovdje. Redovno okupljanje pa za Svetog Antu. Najmanje jedno za Svetog Antu, a inače smo mi najmanje dva puta mjesečno ovdje, supruga i ja, kad smo ljetna doba ovdje u Hrvatskoj. Ono što je meni zanimljivo, da ste vi zapravo nekada trebali snimiti i album, odnosno ploču nekih 70-ih godina, ali tako 80-ih godina u Sarajevu. Točno 80-ih godine. Da, i što trebao sam 15.7. da snimim ploču, a moja majka je umrla 9.6. i ja naravno onda nije bilo ništa od snimanja, sve sam otkazao i onda rasturio sam svoj orkestar koji sam imao u Njemačkoj jer sam se tad bavio muzikom i onda kad je prošla godina dana pokušao sam mlade ljude okupiti oko sebe da međutim sve sto samouci ljudi, teško ih je, oni čim zna tri dura pritisnu, misli da zna nešto svirat, a to nije tako. I onda sam na kraju to prestao. Nekako se da osjetiti da znate kada se priča o muzici, ama baš sve, jer evo malo prije ste zapjevali uz Jozu i zvuči to odlično, ko da pjevate svaki dan zajedno. Šta to znači? Pa ja često pjevam sam u autu, supruga ja kad idemo vamo, slušamo kad idemo iz Njemačke ili obratno, tako isto slušamo u autu i izvornu i narodnu muziku i sve. Ja stalno pjevušim. Napolju, na pecanje ja odem i sam pjevam. Meni padne na pamet pjesma i ja sam pjevam. Poranila, lane, lane, poranila, moj dragane, poranila, planinka, darinka, poranila. Planinka, darinka, vinogradu, lane, lane, vinogradu, moj dragane, vinogradu, svome rukosadu, vinogradu, svome rukosadu.
I pred kraj ove priče dodajemo jednu zanimljivost kao početak svega. Jozo Filipović pita i konstatuje, možete li nam kao uvažena i gledana televizija na dan Svetog Ante doći i uljepšati kirbaj? Da, dobro ste čuli, riječ kirbaj. Na bosanskim prostorima manje ili nikako korištena, ali se radi o sljedećem. Ako ćemo porediti običaje, sve isto, ali drugog naziva nalazimo kod pravoslavnog stanovništva slava. To podrazumijeva sve radnje tokom obilježavanja svetaca, od odlaska u crkvu, mise, molitve, pa do druženja uz igru, muziku, jelo i piće koje slijedi poslije toga, sve u jednoj riječi. Kirbaj, odnosno običaj koji ga prate, su dio folklora i tradicije u slavonskoj Hrvatskoj. Tek nekako skoro je prešao na ovu stranu Save, te ga sve češće koriste mještani hrvatskih sela u Bosanskoj Posavini. Kada idete dalje prema Tuzli, to je još uvijek nepoznanica ili znano vrlo rijetkima. Na kraju dodajemo. Naš zadatak između ostalog i jeste upoznati vas sa običajima ljudi koji se različito mole ili ne mole nikako, ali dijele sudbinu ovih prostora. Prostora čijim stanovnicima treba dati šansu da dokažu da se zajedno može. Hvala Filipovići i sretan vam kirbaj.